Bok, hvala ti na dolasku i želim ti dobrodošlicu u podcast o fotografiji. Moje ime je Darko, a ovaj puta je riječ o blicevima, bljeskalicama. Ovim uređajima na baterije koji mogu poslužiti dodatno u smjeru fotografije kao pomoć za fotoaparat. Sad, zašto uopće je potrebno ovako nešto? Današnji fotoaparati imaju vrlo velike mogućnosti snikanja, fotografiranja u tami sa velikim ISO vrijednostima do par stotina tisuća, da ne velim miliona vrijednosti ISO, i doslovno čak i ako nemamo svjetla, fotografija će ispasti dobro. Koliko toliko, jer ipak najvažnije ono na samoj fotografiji je svjetlo. I ne ovisi samo o jačini svjetla, nego i o njegovom smjeru, to jest od kuda dolazi, ali isto tako i o kvaliteti svjetla. Tako da, neovisno o tome koliko je to svjetlo jako ili slabo, može imati neke nepoželjne ili sjene, ili da u stvari dolazi sa krive strane, pa je, ako je riječ na primjer o fotografiranju osoba, lice neosvjetljeno ili pak su dodatno izraženi podočnjaci kad je svjetlo direktno iznad, pa ima one panda oči gdje je sve crne očne duplje. Tu svakako dobro dođe malo pomoć sa ovakvim stvarima koje, velim, ne služe toliko da se svijetli dodatno u smjeru da nema dovoljno svjetla, nego da se pomogne napraviti bolja fotografija uz dodatni izvor svjetla koji će pomoći ili kao fil svjetlo da malo dopuni svjetlo gdje su previše tamni dijelovi, ili sa boljom kvalitetom svjetla u smislu da nema oštrih sjena na dijelovima lica, na primjer, ili pak treće, da se naglasi nešto dodatno kako bi osvjetljeni dio se izdvojio od ostatka koji je nešto tamniji. Osnovno ovaj puta u smjeru da pogledamo koje, na primjer, osnovne su razlike između različitih bliceva i gdje se može i pogriješiti kod kupovine nekoga. Ovo već odmah što je vidljivo je da je riječ o dva različita što se tiče veličine blica, i tu svakako je nešto važno što se tiče snage, to jest izlazne snage osvjetljavanja koja je moguća, koja je manja kod ovog malog, a kod većeg blica je normalno veća. Tu mogu također i što se tiče samog pogona blica pokazati razliku, gdje je u ovom slučaju, nema veze s veličinom, ali ovo je litij-ionska baterija koja upogoni ovaj blic, a s druge strane nešto češća i starija tehnologija su ove AA baterije koje su dosta onako interesantne jer ih je lako kupiti na svakom koraku kad ti je potrebno, a litij-ionska baterija u ovom slučaju je vezana uz sami blic i trebaš unaprijed planirati za kupiti točno tu ako ti treba neka dodatna rezervna. AA baterije doslovno možeš kupiti gdje god, i čak i ako ti je nešto hitno na kiosku ćeš naći ili u bilo kojem dućanu široke potrošnje te baterije da možeš dalje upogoniti blic. Glava blica, to jest ovaj dio koji je gore, je također nešto što može se razlikovati. U većini, rekao bih gotovo svi današnji modeli imaju mogućnost da se ta glava miče da li po vertikali ili isto tako i lijevo desno, da uopće nije problem.
tako da tu imamo mogućnosti da možemo upotrebljavati ovaj blic na različite načine. Svakako dodatna funkcionalnost su neke stvari poput ove zavjesice koja se može izvaditi van. Znači bijeli kartončić, to je plastika koja je onako fleksibilna i može se isto staviti tako unutra. I ova prozirna zavjesica koja služi da se malo rasprši dodatno svjetlo, tako da kod nekih modela ovo postoji, kod nekih ne postoji, sad ovisi o kojima je riječ. I dodatna oprema koja zna doći sa nekim blicevima je ova nogica koja služi da doslovno blic možeš staviti negdje na stol ili na neku drugu površinu i da u tom slučaju on stoji sam, budući da kad nema te nogice, dosta čvrsto, nema na čemu stajati. Tako da neće biti nigdje stabilno, nego ga možeš upotrebljavati doslovno samo na fotoaparatu. I ta primjena, što se tiče bliceva, najosnovnija je baš direktno na fotoaparatu. U smislu, postavi se na fotoaparat i blic imaju međusobnu komunikaciju, ok, da sad ne mičem ovo, ali kroz ove dodatne pinove na samom dnu blica, gdje će mount samoga fotoaparata i blica imati kroz te pinove komunikaciju kada je potrebno kinuti i također neke dodatne funkcionalnosti koje bi bilo možda najbolje obraditi sljedeći puta. Sad ćemo samo najosnovnije. Kad se koristi u ovom obliku, doslovno tamo gdje gleda leća, tamo također i svjetlo ide. Tako da nemamo puno filozofije, nego se osvjetljava točno tamo gdje god uperiš fotoaparat. Najjednostavniji slučaj gdje ponekad možemo imati malo problema u smjeru da nije toliko to prirodno baš svjetlo, a ako voziš automobil, parovi koji svijetle u drugu stranu, to je jedino mjesto gdje u osnovi imaš ovakav primjer da svijetliš s time. Tako da obično smo naučeni više da svjetlo dolazi negdje od zgora, sunce i slično. Tako da milijuni godina su nas naučili da obično svjetlo mora od nekud gore doći. Ovo izgleda već malo onako neprirodno kad dolazi direktno iz smjera od kud gledaš. Dobro je da je malo odmaknuto od leće i nemamo problema s onim crvenim očima, što se zna dogoditi kad oni čunjići u oku direktno reflektiraju sami blic kad je riječ o ovome koje je direktno gore, a blic koji je puno bliže leći, tako da u tom slučaju dobivamo baš direktni odraz koji je kod nas ljudi crven, kod životinja zna biti sivi, zelenkast. Uglavnom kad vidimo ono da se svijetle neke oči u mraku, da li je riječ o životinjama, o tome, to je u stvari slični efekt kao što se dobiva kad se blica direktno sa ovim blicom na fotoaparatu, one crvene oči. Budući da je ovo razmaknuto, nemamo direktni taj odbljesak, tako da u većini slučajeva s ovime nemamo problema, ali svejedno izgleda neprirodno. Zato možemo okrenuti blic ovako i često iz glavu blica ovako. I često se može vidjeti da ljudi upotrebljavaju blic na fotoaparatima upravo u ovom smjeru. Sad na prvi pogled izgleda malo čudno i nema smisla zašto bi uopće se ovako upotrebljavalo, jer svjetlo u tom slučaju uopće ne ide u smjeru gdje leća gleda. U zatvorenim prostorima doduše imamo strop i svjetlo ide direktno prema stropu, dobijamo onaj prirodni efekt da svjetlo dolazi odozgora
I u tom slučaju također, budući da se ovo točkasti, ovaj izvor svjetla na puno šire osvijetli strop, dobijamo također i omekšano svjetlo, jer je dosta sa većeg površine dolazi, tako da i ugodnije oku s te strane, naročito ako gledamo osvjetljavanje ljudi, to jest lica. Dodatno što se u tom slučaju može upotrijebiti je ova stvar, gdje će jedan dio svjetla također se odbijati direktno, znači neće dolaziti sve sa stropa, nego jedan dio će ipak, dosta manji dio, ali ipak će dolaziti i direktno iz smjera iz kojeg gledamo, to jest kamera gleda otkud će biti napravljena fotografija, a s druge strane imamo i ovaj dodatni dio koji će još dodatno raspršiti svjetlo, tako da ovo se često upotrebljava u zatvorenim prostorima na ovakav način. Nije uvijek nemamo uvijek mogućnost za tako nešto. Nekad su ljudi obično upotrebljavali komadić papira umjesto ove plastike, zato su proizvođači skužili da bi bilo dobro staviti tako nešto. Tako da može se s gumicom staviti komad papira da se ovo simulira, zašto ne, ali druga opcija je također i malo spustiti to usmjeravanje, te će opet jedan dio ići prema stropu, drugi dio svjetla direktno tamo gdje gleda leća. Nemamo uvijek mogućnosti nemamo uvijek situaciju da je strop idealan ili je previsok, gdje onda baš nema neke svrhe da se ide toliko daleko i koliko god da jako postavimo da je svjetlo, nema nekog efekta. Drugi puta može biti da je riječ o nekom stropu koji je obojan, da li nešto modernije, sivo, crno, tamno, ili boje drva, ili čak možda cigla koja će onako i boja, to jest i drvo i cigla će malo obojati cijelu scenu ili prema smeđem ili prema crvenom, što opet nije idealno. U tom slučaju možemo upotrijebiti i zidove sa strane da se osvijetli drugačije, a ne direktno. Znači, u tom slučaju svjetlo ide prema zidu, odbija se od zida prema osobama, to jest onomu što fotografiramo, i ponovo imamo tu dodatnu prednost da je i raspršeno svjetlo mekanije i nije toliko direktno. Nekad kad si blizu zida, što se tiče tvojih leđa, kad si približen zidu, može poslužiti i na ovaj način. Znači direktno da ti kad fotografiraš svjetlo se odbija od zida zadnjeg i budući da nemamo točkasti izvor svjetla kao što je sami blic, prirodnije će izgledati jer je puno veća površina s koje dolazi to svjetlo, a s druge strane biti će odlično osvjetljeno od naprijed. Tako da to su neke stvari koje je moguće upotrebljavati kroz ovo. A druga stvar koja je u samoj glavi upotrebljena, to jest funkcionalnost postoji, je zoomiranje. Gdje će možda u slučaju kad je povezano normalno sa fotoaparatom raditi taj zoom, kako zoomiraš samu leću, tako će i zoom na blicu slijediti ovu funkcionalnost, te će ili usmjeravati malo više to svjetlo ili raspršivati. Čisto da se ne bi trošilo bez veze svjetlo. U tom slučaju, ako ti imaš samo uski kadar koji je, zašto bez veze da se osvjetljava sve ostalo i bez razloga troši baterija. Tu je svakako onda i taj dio vrlo interesantan što se tiče osnovne upotrebe ovih bliceva. Kad smo kod zoomiranja, ovo zna također biti jedan dio dodatne opreme koju ako stavimo gore,
doslovno od blica koji je u većini slučajeva usmjeren, postavi svjetlo koje ide u svih 360 stupnjeva. Tako da osvjetljava kao žarulja na sve strane. Kako se odbije od vrha, tako dalje na sve strane osvjetljava. Tako da tu također može biti nešto s čime se može pomoći ako želimo raspršenije svjetlo i neki vrlo širok kadar. Kad smo kod samog osvjetljavanja sa blicom, ono što bi trebalo paziti kad se kupuje blic, to je bljeskalica, je da je kompatibilan sa našim fotoaparatom, to je sa brandom fotoaparata, budući da koliko god da manje više ovi pinovi izgledaju standardno, da su kod svih isti, ipak ima razlika, naročito u komunikaciji, gdje će napredne funkcionalnosti, o kojima će biti više riječi sljedeći puta, ipak potrebno kontrolirati putem komunikacije između fotoaparata i blica, te je dobro onda da su obadvoje kompatibilni. Daleko od toga da se ne može u većini slučajeva upotrebljavati i blic za neki drugi brand sa fotoaparatom, budući da je u osnovi dovoljan samo ovaj jedan pin, to bi bio ovaj srednji koji je tu, da blic samo okine. Manualno se postavi koji je zoom na glavi, koliko je snaga blica i samo okine fotoaparat, u tom slučaju blic, da osvijetli kad se klikne za fotografiju. Tako da tu je svakako moguće upotrebljavati blicove, naročito starije modele sa fotoaparatima, ali ako se već uzima nešto novije, dobro je bilo paziti da je kompatibilno sa brandom, to je sa fotoaparatom koji se već ima. Jačina blica je nešto što je moguće također kontrolirati putem fotoaparata i ako se ide manualno gledati, riječ je o razloncima od maksimalnog izlaza, to jest maksimalne izlazne snage. Obično je to oko 30 polovinka, to jest 1/32, 1/64, 1/128, znači smanjeni dio maksimalno koliko se može smanjiti ta snaga blica prema punoj snazi samog izlaza. S time da se onda mora napomenuti i da ta snaga uvijek ne znači da je riječ o izlaznoj snazi koje lupi kad se okine blic, nego i u vremenu trajanja tog svjetla koje će kroz vrijeme ekspozicije dodatno pomoći da se osvijetli scena. Kad smo već kod tog vremena ekspozicije, jedna stvar koju je dobro napomenuti je vrijeme sinhronizacije, sync speed, koji kod većine fotoaparata je oko 1/200. I tu ta vrijednost označava da će kad se blic upotrebi u normalnom modu rada, u tom slučaju će senzor dobiti u potpunosti cijelu sliku osvjetljenu. Riječ je o tome da zastavice zatvarača, ono što otvara da bi u nekom trenutku senzor ili kod starijih fotoaparata film bio dovoljno osvjetljen, u tom trenutku su u potpunosti otvorene kad se okine blic. Ako se ide iznad tog vremena, prosjeku je to 1/200, kod nekih fotoaparata i brendova je to 1/160, kod nekih je to 1/250, ali tu smo negdje u tom otprilike range-u.
se može dogoditi da jedan dio senzora bude pokriven kad je blic, kad se okine blic. Budući da će zastavnice doslovno ovako ići i neće do kraja otvoriti i zatvoriti sami senzor. To se zna onda vidjeti na samim fotografijama da se ima neki donji rub cijeli, da je sve tamno, da je jedan dio, to jest često gornji dio same scene osvjetljen normalno, a dole kao da je mrak do kraja ili se relativno nešto slabije vidi, kao da je onaj gradijent neki ekspozicijski filtar postavljen da je dole tamniji dio scene. To se također može sa nekim naprednim funkcionalnostima riješiti, ali u ovom slučaju samo u normalnom modu rada je ipak dobro da se fotografira ovisno o samom modelu fotoaparata kojih 1-2 stotinke jer će tada biti cjelokupna fotografija će biti normalno osvjetljena. Ono što je također zanimljivo napomenuti kod baterija, kad smo već kod baterija, kad već nisam na početku napomenuo to, je da AA baterije, to su one, kao što rekao, standardne koje možeš kupiti bilo gdje, imaju relativno sporo vrijeme recikliranja kondenzatora unutar blica. Što znači da kada okineš blic, to jest fotografiju, morat ćeš čekati možda do kojih sekundu, dvije da okineš sljedeću fotografiju, to jest da blic proradi na sljedećoj. Kod litij-ionskih baterija ovo nije toliki problem jer puno brže pune kondenzator unutar blica, pa ćeš moći brže i fotografirati, to jest osvjetljavati sa blicem, i ovo je dobro pogledati kad već odabireš blic, ukoliko znaš da puno brže okidaš fotografije od možda kojih sekundu, dvije, u tom slučaju bolje uzmi onaj blic sa litij-ionskom baterijom jer će puno brže se i napuniti i to vrijeme između bliceva će biti kraće. Ovisi naravno i o snazi koja se upotrebljava. Ako je na punoj snazi to doslovno može biti i duže od 2 sekunde kod AA baterija. Ako je smanjena snaga u tom trenutku, da li na 6/4 ili tak nešto, to ipak možda se i neće primijetiti. Ali dobro. Ovo bi bilo osnovno što se tiče samih bliceva i mislim da jesam za osnove uspio objasniti koliko je moguće i što se tiče upotrebe i razlika među blicevima. Sljedeći puta napredne funkcionalnosti i napredna upotreba blica, pa navrati sljedeći put što se tiče ovoga blic problema. Ako ti izgledalo interesantno i misliš da bi nekome drugome moglo pomoći, svakako šeraj, lajkaj, komentiraj, što god već. Da, naravno, ako se ne slažeš s nečim ili imaš nešto da dodati, pozivam te da u svakom slučaju komentiraš, da porazgovaramo i oko toga što je moguće dodatno i pojasniti i napraviti. Vidimo se sljedeći puta sa naprednim postavkama, funkcionalnostima i naprednom upotrebom blica, to jest bljeskalice. Pozdrav i bok od Darka.